Ne pada, to je dobro. A ja bi morao doći onda na kišu ako pada, ako mislim govoriti. Evo još jednom pozdravljam sve. Zašto kažem da bi morao doći na kišu? Pa pastir dobri ne može ostaviti to ovce da se moče, a on biti nasu. Prošle nedjelje je bila nedjelja dobrog pastira. Tad nam se Isus predstavio kao dobri pastir. Što to znači? On je rekao koja je razlika između njega kao pastira i najamnika. Zapravo to znači da on ide ispred svojih ovaca. I da se on za ovce brine. Stalo mu je do svake ovce. Danas, ja mislim da još više produbljuje tu temu od prošle nedjelje. Naime, govoreći o tom da je on pastira mi ovce, da je on drugačiji od najamnika, on nam je kazao što on čini u odnosu prema nama, što je to što njega veže za nas, veže ga pastirska ljubav koja je išla tako i toliko daleko da je dao svoj život za svoje ovce. Danas čini nešto drugo. Danas govori o tom što nas veže s njim. Što je to što nas kao kršćane povezuje s njim kao našim gospodinom. A iz ove slike, ja sam trs, vi loze, saznajemo zapravo da nas sve veže s njim. I da bez njega ne možemo ništa. Da bez njega umiremo. Ovca može jedno vrijeme bez pastira dok ne dođu vukovi i rastrgaju je. No trs koji nije nakalamljen, loza koja nije nakalamljena na trs, koja je otkinuta od trsa, gubi život, suši se i umire. I ovom slikom, ja sam trs, vi loze, Isus nam želi poručiti koliko je on važan za naš kršćanski život. Bez navezanosti na njega, mi jednostavno više niti nismo loze. Mi postajemo lozina, a lozina se spaljuje, može se ispeći u nas u Dalmaciji riba, ovdje u vas se može ispeći, ne znam, nekakav dobar komad mesa, kobasica, i ne služi za ništa drugo. I ovim upozorenjem, današnjim upozorenjem, ja sam trs, vi loze, Isus nam želi poslati jasnu poruku, a ta je poruka: nemojte se odvojiti od mene. Ostanite na mene navezani, jer to vam garantira plodnost, to vam garantira život, to vam garantira sreću. Ako se odvojite od mene, dogodit će se nesreća. To je jasna poruka koju moramo shvatiti mi, koji smo se u jednom trenutku svog života nakalamili na Isusa Krista. Koji je to trenutak? Zovemo se Hrvatska po nacionalnoj pripadnosti, katolička po pripadnosti određenoj crkvi, mladež, ali ima još jedan pridjev kojeg ne upotrebljavamo, ako je u sve to uključen, osobito ono katolička. A to je pridjev kršćani. Mi smo kršćani. Kršćani smo postali po krštenju. Naše krštenje je ucijepljenost na Isusa Krista. I iz tog ucijepljenja na Isusa Krista slijedi obveza da iz Isusa Krista crpimo životni sok. Što to znači? Da nakon krštenja više ne bi trebali biti mi, nego bi u nama trebao biti Krist. Da naše misli trebaju biti Kristove misli. Da naše želje trebaju biti Kristove želje. Da naša volja treba biti Kristova volja. Da naš put treba biti Kristov put.
To znači biti kršćanin. I doista, ako mislimo ovom svijetu i vremenu odgovoriti tom poslanju, a kršćani, biti kršćani nije nešto što mi samo imamo, nego to je poslanje određeni svijet i vrijeme, moramo dozvoliti tim Kristovim sokovima da nas prožmu i da oni postanu djelatni u našem životu. Kroz koje dvije dimenzije osobito trebaju biti vidljivi? Ovo vam govorim da vjerujete, kaže Ivan, i da ljubite. Po onom što vjerujemo, po tom što smo na taj način navezani na Isusa Krista, po tom što po vjeri njegovi životni sokovi postaju dio našeg života, mi svjedočimo u ovom vremenu tu svoju kršćansku prisutnost, po tom vjerovati, drugi ovaj ljubiti, a on znači djelovati. Biti u odnosu prema drugima ono što je Krist u odnosu prema njima. Što to znači? To znači da ja u svom odnosu prema svom ocu, majci, ne trebam razmišljati na svoj sebični način što mi oni mogu dati, nego trebam razmišljati na način a što ja, to jest Krist u meni može dati njima. Da ja u svom odnosu prema djevojci, prema mladiću, imam onaj Kristov način razmišljanja koji nas povezuje na ono biti pastir dobri koji ne gleda kako će ugrabiti, uzeti nešto za sebe, nego se dati, dati se potpuno ako je potrebno i do dara vlastitog života. I tako u svim odnosima i na svim razinama i u svim relacijama pokušati mi koji vjerujemo da je Bog u Isusu Kristu dao konačan odgovor na sva čovjekova pitanja, oni koji taj odgovor žive u međusobnim odnosima, u odnosu i prema Bogu, ali i prema bratu čovjeku, sestri čovjeku. Biti oni koji ljubav kojom su ljubljeni, koja ih prožima, koja ih je u krštenju učinila novim ljudima, koja ih u drugim sakramentima i hrani, i obnavlja, i snaži, oni koji taj sok kojeg primaju s trsa Isusa Krista šire na sebe oko drugih. I nema tu onda granica ni prema nacionalnosti, ni prema rasi, ni prema spolu, jer kaže Ivan, Bog je veći od našeg srca. On ne ljubi po nekakvim kriterijima. On ne bira ove ili one. On ljubi sve i nudi se svima. I zapravo više ne ovisi o njemu hoće li naše loze ostati na njega navezane. Hoće li njegovi milosni sokovi po Duhu Svetome biti prisutni u našem životu. Ne, ne, to više ne ovisi o njemu, on je svoje napravio. To od sada ovisi o nama, o meni i o tebi. Mi smo slobodni birati hoćemo li biti dio njegovog stada, hoćemo li se zvati Hrvatska katolička mladež i biti s tim ponosni, ili ćemo se zvati nekako drugačije. To ovisi samo o njemu, o nama, ne više o njemu. On je svoje napravio, on svoje sokove šalje. Ako ne dođu naše žile i ne prošire se oko nas, to nije njegova krivnja, to je naša krivnja. Ali je to još nešto, to je naša odgovornost. Ne možemo upirati prstom u druge, pa makar
oni u crkvi imali časnija mjesta, a nažalost ne odgovorili uvijek onako kako bi trebali odgovoriti, nego svatko od nas treba pogledati sebe, ispitati svoj život, svoja ponašanja, jesu li ona usklađena s porukom Isusa Krista, je li ono što mi govorimo i činimo izvan ovog kruga gdje nas okuplja naslov Hrvatska katolička mladež ili nije. Zašto kažem da je odgovornost? Jer o vama, dragi mladi, ovisi hoće li se ono što ste ovdje iskusili proširiti i na ona mjesta s kojih ste došli. Hoćete li povratkom u svoju obitelj, svom ocu i majci, bratu i sestri koji nisu došli tu, koji su vam se možda i rugali ili s prezirom gledali na tu vašu odluku da dođete ovdje, biti prepoznatljivo po jednom novom stilu života. Stilu života koji će biti prožet Kristovim razmišljanjem, Kristovom logikom, a ne logikom svijeta, ne logikom drugih ponuda. Idemo i dalje na ulice, u kafiće, u parkove, ondje gdje se okupljate. Možemo mi doći u vaše škole ili ako ste već zapošljeni na vaša radna mjesta. Može li se i tamo vidjeti tko ste i što ste? I može li se to prepoznati? Zašto je to važno? I zbog vas, jer ako tu ne bude to prepoznatljivo, vi pomalo postajete loze koje se odvajaju od trsa. Ali za druge koje trebate svojim životom i ponašanjem, svojim riječima nakalamiti na taj trs koji daje život. Ne zbog egoizma i toga da mi budemo brojniji i veći, ne. Nego zbog njih, iz ljubavi prema njima. Jer jedino Kristovi životni sokovi daju pravi život. Jedino Kristovi životni sokovi mogu dati pravi smisao. Jedino Krist, kako smo čitali u zbornoj molitvi, na pravi način daje slobodu. I zbog tog smo mi koji smo to spoznali, koji crpimo s tog izvora, dužni o tome govoriti i dužni o tome svjedočiti. Primjer za to nam može biti prva crkva koja je bila pomalo skeptična prema Pavlu. Bojala ga se, da to je bio njihov progonitelj, ali mu nije zatvorila vrata, nego je po Barnabi prišla i Pavlu, koji je tad još bio Savao, i od njega učinila Pavla. Pa evo, sa željom da mi koji smo ponekad Savao, postanemo Pavao. Savao se bori protiv Krista, Pavao za Krista, i da na taj način, vraćajući se ondje odakle smo došli, postanemo i drugima poziv da i oni postave Savla, onog koji progoni Krista, čini mi se da ih je sve više i više, i postanu Pavao, oni koji slijede Krista do kraja i koje ništa, ni visina, ni nizina, ni zdravlje, ni bolest, ni sila, ni ne znam što drugo, ne može rastaviti od ljubavi Kristove koja je u njima. A što je to drugo zapravo nego poziv svima nama da ne samo ovdje na ovom susretu Hrvatske katoličke mladeži, nego i kad se vratimo doma, u svjetlosti hodimo. Amen.